Dijelio sam šakom i kapom. Prije 7 godina na Lutri je dobio 7 milijuna kuna. Danas od tog iznosa nema ni lipe. Istražili smo kako je preko noći postati milijunaš. Jedna od najpopularnijih igara na sreću sigurno je Lutrija. Kod nas je sedmica posljednji puta izvučena 21. ožujka, pa bi tako danas neki sretnik u džep mogao pospremiti sitnih 47 milijuna kuna. Zašto ljudi vole igre na sreću i mogu li ih novci osvojeni preko noći doista učiniti sretnijima, doznajte u prilogu Lore Dizdar. 5. lipnja 2002. bio je najsretniji dan u životu umirovljenog profesora glazbene kulture Frane Selaka. Toga je dana na lotu osvojio 7 milijuna 125 tisuća kuna. U glasniku sedmica 1. Koliko? 7 milijuna 125 tisuća euro. Kako Bože sveti. To je samo Gospod, jer sam se ja samo njoj molio. Da, jer mi je bilo teško živjeti sa 1500 kuna mirovine, ja i žena, i plaćati 150 maraka stani. I Milan Šmit iz Ičića voli igre na sreću. U nagradnim je igrama do sada osvojio više od 1000 nagrada. Jednostavno počelo sa radijom, poslije s televizijom, pa onda razni tisak, časopisi razni, tako sve živo šaljem i pišem i tako. Više je razloga zašto ljudi vole igre na sreću. Naravno da je jedan od glavnih razloga je egzistencijalna situacija i jednostavno stav da je uspjeh stvar sreće i da na drugi način se ne može tako lagano doći do novca. S druge strane, ljudi vidi to kao manju mogućnost preuzimanja rizika i manju odgovornost. Posljednjih mjesec dana čak i oni koji nikada nisu ispunili listić odlučili su zaokružiti svoju super sedmicu na lotu. Ipak su u pitanju milijuni. Danas njih 47. Igramo tu već davno, puno godina, ali slabo. Živim u nadi. Igramo. Pa nadamo se pobjedi, zašto ne. Možemo nešto napraviti s ovim novicom, a? Uvijek, s ovom... Dobro dođe. Mislim, kaj bez veze, ne isplati se davati novice za to. Vjerojatnost da se Križić stavi na pravo mjesto statistički nije ohrabrujuća. U lotu 7 od 39 ima nešto više od 15 milijuna kombinacija, što će reći da je vjerojatnost, evo ovakva jako sićušna brojkica, 0,000065%. Sićušna brojka da, ali koja je vjerojatnost da su upravo na ovom kiosku na Velikogoričkoj tržnici u posljednjih nekoliko godina uplaćeni ogromni dobici? Onaj najveći iznosio je 12,5 milijuna kuna. Ja numerolog bio govorio da je to sretno ime Roko, pa onda još zavisi normalno od danu, od igrača, imena i šta ja znam, sve to spojeno, da tu eto, ima dosta sreće. Sad koliko je jako Roko baš eto, sreću Lila. Ako usporedimo s iznosima primjerice američke lutrije, 47 milijuna kuna prava je sitnica. Ovaj je rančer koji živi s roditeljima u kući bez telefona, uzgaja stoku i jedva preživljava, nedavno osvojio 232 milijuna dolara. O ovome sam oduvijek sanjao, ali nisam mislio da će se dogoditi. Znam da svi imaju mnogo pitanja, ali tek kad se sve slegne, tek ću tada imati osjećaj što se dogodilo. Statistika kaže da nakon više milijunskih dobitaka njih 15% promijeni radno mjesto, 45% pokrene vlastiti posao, a čak 56% sretnih dobitnika poludi. Vrlo često novac je poput pištolja. Ako ne znaš šta ćeš s njim, može biti vrlo opasan. U to se uvjerio i Frano Selak. 7 milijuna 125 tisuća kuna bili su mu poput dara s neba. Sam zgoditak dogodio mu se nakon iza situacija u kojima bi malo tko izvukao živu glavu. Preživio je pad zrakoplova, željezničku nesreću u kojoj je poginulo 17 ljudi, ali i nekoliko prometnih nesreća, od zapaljenja automobila do nesreće u kojega je u Škodi na serpentinama iznad Karlobaga udario Umproforov kamion. S tim se novcem namjeravao osigurati lagodan život. Kupio je kuću, vikendicu na moru, barku i auto, ali i bio široke ruke. Ja sam mnogima mojim i kumovima i prijateljima i